pripreme izložbe u stvari traje i više od godinu dana. Znači, prošle godine na jesen smo prijavili izložbu za program Ministarstva kulture i medija za sufinanciranje i u principu i prije nego smo saznali da li smo prošli, počeli smo sa pripremama, istraživanjima, pripremama materijala i dogovorima oko koncepta i slično. Izložbu radili smo timski, svi moji kolege i ja zajedno, uključujući i brojne vanjske suradnike, i dizajnere, i restauratore, konzervatore, tehničku službu. Možemo reći da smo se mobilizirali preko svih naših kapaciteta. Gradski muzej Varaždin nastavlja tradiciju jedne središnje najveće izložbe u kojoj sudjeluju svi odjeli, u kojoj sudjeluju svi djelatnici. Ove godine u čast Dana grada i blagdana Svetog Nikole otvaramo izložbu Dobar tek, kultura hrane u varaždinskom području. Riječ je o zaista opsežnom projektu u kojem su sudjelovali svi muzealci, sva građa sa svih odjela, evo čak i kukci muzej, odnosno entomološkog odjela, jer naravno da su i kukci svakidašnji dio priče vezane uz hranu. Željeli smo ispričati priču i istražiti kako je hrana se proizvodila u Varaždinu, nakon toga kako je sa polja došla do stola, put je bio naravno kroz tržnicu. Ispričali smo priču o povijesnim manufakturama koje su kasnije prerasle u industriju, o povijesnim tržnicama i naravno nakon toga, nakon špajzi, nakon smočnica, hrana je dolazila u kuhinje. Ovdje smo prikazali dvije kuhinje, jednu bijelu, jednu crnu. Trebate doći na izložbu da vidite koja je razlika, a naravno iz kuhinje hrana je odlazila na stolove. One siromašne, one malo bogatije, ali u svakom slučaju sve što je vezano uz hranu, u pravilu je vezano uz veselje i u pravilu je vezano uz lokalni dijalekt, odnosno idiome lokalne. Stoga smo se i malo poigrali sa samim naslovima, oni su kajkavizirani. Osim stola koji je prostrt većim dijelom, dakle od porculane, većim dijelom iz obitelji Leitner, ovdje smo se poslužili i pričom o povijesnim menijima, odnosno lentom vremena gdje smo prošetali od daleke prošlosti neandertalaca u Špilji Vindi, što su oni objedovali, pa kroz antiku, barok, odnosno prije toga srednji vijek, barok, došli do 20. stoljeća. No, ova izložba ne priča samo o prošlosti i malo o sadašnjosti, nego smo čak napravili jedan odmak prema budućnosti i pokušali predvidjeti što će naša djeca, što će naši unuci jesti. Posebna vrijednost ove izložbe je da je preko 700 predmeta, odnosno preko 700 predmeta muzejske građe svih odjela Gradskog muzeja i vrlo malo posuđenih predmeta iz privatnih kolekcija. Mnogi od njih po prvi puta prikazani u potpunosti u ovakvom, dakle, kontekstu i vjerujemo da će ova izložba koja je otvorena 11 mjeseci pobuditi interes ne samo Varaždinaca nego i šire publike. No, sa današnjim otvorenjem ova izložba ne završava, nego zapravo počinje i sigurno ćemo se kroz srijede u muzeju, kroz katalog koji ćemo štampati sljedeće godine, kroz tisak najstarije kuharice koju imamo u Gradskom muzeju iz daleke 1802. godine pisane na gotici, kroz takvu i kroz popularizaciju hrane i zapravo ove izložbe kroz varaždinsko ugostiteljstvo i itekako biti još jedan od motiva za dolazak i posjet Varaždinu i Gradskom muzeju. Jesam trebala nešto od ovih izložbenih predmeta posuditi od nekog drugog ili je potpuno varaždinski proizvod? Gotovo 90% svih predmeta koji su izloženi su iz fundusa Gradskog muzeja. Posudili smo, evo, možda jedan od najatraktivnijih predmeta prepariranog zagorskog purana, jer ga nismo imali, i nešto malo iz privatnih kolekcija, ali u pravilu ovo pokazuje bogatstvo i vrijednost varaždinskih fundusa Gradskog muzeja Varaždin. Ja
Ja sam bio ozbiljno zabrinuti u ponedjeljak jer sam u ponedjeljak došao provjeriti status ovdje u Hercerici i to je izgledalo kao da je pala bomba. Ali oni su stvarno obećali da će raditi i radili su dvije noći za redom i izložba je zaista pripremljena onako kako i treba biti. Jako se veselim što će Varaždinci moći vidjeti da smo ispraznili podrum palače Hercer, dakle tamo gdje su bili depoji, dobili smo jedan krasan novi prostor koji je zapravo i srce izložbe i jako će biti zanimljivo Varaždincima vidjeti da palača Hercer ima jako funkcionalan podrum. Čak i ovdje gore u prizemlju, u ovom jednom dijelu gdje je također bio depo, sve ispražnjeno, tako da cijelo prizemlje i podrum čine jednu zaista prekrasnu cjelinu. Bez obzira na nekakve mjene u prehrambenim navikama i u stvari i na modu, prehrana je i danas u stvari jako podložna nekakvim pomodnim, danas pogotovo i zdravim smjernicama, ali u principu na ovom našem području neke namirnice prisutne su još od prahistorije. To se u prvom redu odnosi na meso, ali u svakom slučaju i na žitarice i na samoniklo, različito bilje. Ono što se jelo nekad, u principu jede se i danas, ne baš skroz do kraja. Znači danas se više na našem meniju sigurno ne nalaze kornjače. Mislim da se jako rijetko doma u pečnici zavrti nekakav jež i slično. Ali znači puran od 17. stoljeća, zagorski puran od 17. stoljeća još danas je kruna nekakvog blagdanskog stola. Guska za mrtinje kao nekad, tako i danas. Neke stvari smo malo zaboravali. Recimo u Dravi još uvijek ima jako puno riječnih rakova koji su se nekad pogotovo u postu nalazili na meniju, a danas ja ne vjerujem da je bilo ko od Varaždinaca kušao riječne rakove. U izložbu potrudili smo se izvući jako puno materijala iz naših muzejskih čuvaonica koje mislim da naša publika za sada nije imala niti prilike vidjeti. A i mi smo tu našli neka iznenađenja. Ja bi svakako istaknula, imamo jedan napravu za okretanje ražnja s kraja 17. stoljeća koja ja mislim da je i sigurno u hrvatskim, a možda i u europskim razmjerima raritetna. Nekada čak do prve polovice 20. stoljeća nalazila se na otvorenom ognjištu u mnogim domovima, a danas je zaista potpuno zaboravljen artefakt koji možemo lako zamijeniti za nekakav satni mehanizam.